Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas kao što vidite igrat ćemo Stumble Guys. Ovo je druga epizoda Stumble Guysa i naravno možemo odmah da krenemo da igramo. Ako vam se svidio ova epizoda, obavezno ostavite like i subscribe. Znači nam puno podrška, hvala uglavnom svima. Pokušat ćemo se što više pobjeda da ostvarimo, ali vidjet ćemo uglavnom. Ja sam ispod ljudi, ićemo odmah u drugi meč. Ova mapa je malo bolja, ne znam da li ću uspjeti prijeći, ali pokušat ću. Malo mi zazao ovaj velin. Evo ljudi, uspjeli smo prvu rundu, vidjet ćemo kako će biti ostali.
Jučer sam živio u kući moje mame, a danas u svom stanu bez ikakve drame. Malo dosadne ove reklame. Evo ljudi uspjeli. Sad fudbal. Ljudi, uspjeli smo i ovu 4 gola sam uspjel dati. I sad ako pobjedim, dobit ću jednu krunu i još nečega ostalo što sam ono već dobio. Ovo je isto dobra mapa, samo da mi ne znam.
dobili smo rare skin, Bard, Jackie. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!